imati s nama. Da. Bilo pitanje da vi kao će li nije dati u protokolu sa... Sve razumijemo, tako je, da. Jedino opasnije logo je bilo da je čuo. Da, da. Tako imamo ispod za nas. To ti da ću zove skovec, to je lektira za nas. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. To se nije pjevalo u vrijeme rolling popa. Nothing sweet about me. To je dobro. To je dobro. Pa mislim, barem to je dobro. Sam neki nam prošao. Samo od ovog najmanjeg. Ovo je predsjednik, bivši, sadašnji, budući. Da možemo glasati za vas. Hvala. Ovo ne laži. Da, mislim. Zato što vi ne možete cijeli život biti predsjednik. Teleći klan, piletina. I u dolmama. I u dolmama nema svinjeti. Nema. O! S kim smo rasli? A dijelimo se. To ne da je dobro, to je dobro i zdravo. Ove zdravo.